Bog, htjela bih završiti ovu seriju videa nekim pozitivnim primjerima iz pravne prakse, to jest pozitivnim ličnostima, bar što se mene tiče. Uglavnom već ima 5-6 godina sam saznala, možda malo manje, sam saznala za suca Rogića koji je na Zadarskom sudu bio predsjednik suda i uspio zapravo podići toliko razinu riješenih predmeta, to je broj riješenih predmeta, da je od najneefikasnijeg suda Zadarski sud postao najefikasniji. Unatoč tome nisu ga ponovo izabrali za predsjednika i još su ga kolege tužile da ih maltretira i svašta nešto. Što pokazuje da u Hrvatskoj očito pokazatelji uspješnosti ne znači ništa, dapače, vjerojatno da je ostao status quo, on bi ponovo dobio mandat. A druga osoba je sudac na Visokom trgovačkom sudu, Srđan Šimac. Sad sam njega i upoznala, pa onda možda malo nezahvalno govoriti o tome, ali eto, on propagira neke drukčije načine rješavanja sporova, ne odlazak na sud, ne parničenje, već nalaženje zajedničkog rješenja koji će odgovarati jednoj i drugoj strani. Evo, u praksi sam vidjela slučaj gdje se bračna stečevina dijelila i ta bračna stečevina obično na sudu se u prosjeku dijeli 8 do 10 godina, znači toliko će trajati spor, a ovaj bračni par se uspio dogovoriti u 3 sastanka. Tako da bilo bi dobro da ljudi porazmisle prije nego što uopće se podvrgnu svim tim mukotrpnim procesima, da nađu zajedničko rješenje, ali zato treba biti spreman čuti drugu stranu i ne držati se svoga ko pijan plota. Eto, a to nam je svima teško, znamo. Tako da eto, ja sam rekla što sam mislila o ovim videima, ko je vidio i ko će vidjeti ne znam, ali eto, nadam se da će nekome i koristiti, a vi budite mi pozdravljeni i eto, borite se da se samo svrhovitost, bar u vašem životu, smanji ili nestane. Pozdrav!